Moje ime je Josip Skočibušić, županijski sam vijećnik Mosta u Osječko-baranjskoj županiji i nositelj liste, zajedničke liste Hrvatskih suverenista i Mosta u 4. izbornoj jedinici. Naša izborna jedinica se proteže na dvije županije, Osječko-baranjsku županiju, Virovitičko-podravsku i dio Podravine. Svjedoci smo, nažalost, jako loše demografske situacije u našoj izbornoj jedinici, osobito u Slavoniji i Baranji, koja je uzrokovana velikim iseljavanjem posljednjih godina zbog loših politika vladajućih. Isto tako, Slavonija i Baranja bi trebale biti perjanica poljoprivredne proizvodnje u Hrvatskoj, no međutim, prema statističkim pokazateljima to nije tako, jer većinu poljoprivrednih proizvoda uvozimo i nismo samodostatni čak ni za svoje potrebe. Isto tako, prema zadnjim statističkim pokazateljima, skoro 30% ljudi u Slavoniji i Baranji je u riziku od siromaštva. Čvrsto vjerujem da će nakon ovih izbora ljudi prepoznati kvalitetan program Mosta i kolega iz Hrvatskih suverenista, te da će nam dati povjerenje i dovesti nas u poziciju da mijenjamo te stvari na bolje i povedemo Slavoniju, Baranju i Podravinu u boljem smjeru, a ujedno i cijelu Hrvatsku. Lijepo vam hvala.